podiška spati jač, pa digno. Pa neće, ovo je bila dobro. Ajde, ovo je bila dobro. Sve što volim, sve što volim, sve sa mnom. Samo sa mnom. Da. Jevala, ovo. Neka do kraja ne bi vrijeti. Pa vidi, gledaj, vidi red gdje kuha u kopite, gledaj. Vrijete, gdje. Na teres. Na suncu vrije, kako je kad je vruć. Golemo. Je li golemo? A? Mora, uzmi ga. Tak. Neće vjerovat kad ti kaže. Dobro smo snimili.